Cijenjeni gledatelji, lijep pozdrav i dobrodošli u još jednu emisiju Halo doktore. Najčešće smo u emisijama čuli riječi prevencija, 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 pa ćemo nekako u tom stilu i danas nastaviti. Zapravo današnju temu smo često puta i načimali, ali ne u potpunosti, nekako smo je više doticali. Naime, danas ćemo pričati o prevenciji malignih i kardiovaskularnih bolesti. Pričat ćemo još naravno srodnim zapravo pitanjima, kao primjerice kako dokazano možemo spriječiti rak. Dakle, bit će izuzetno zanimljivo i zato smo u studio pozvali i doktora Dražena Grgurovića, liječnika obiteljske medicine. Ja ga pozdravljam i želim mu dobrodošlicu ovdje kod nas u studiju Diadora televizije. Hvala lijepa i pozdrav svim gledateljima televizije. Evo, doktore, prevencija malignih i kardiovaskularnih bolesti zapravo je vrlo bitna, a čućemo i neke podatke. Naime, negdje sam uspio pronaći podatak da od kardiovaskularnih i malignih bolesti godišnje u Hrvatskoj umre negdje oko 25.000 osoba. Ako je taj podatak točan ili približno točan, onda to je velik broj zapravo. Pa dakle, statistika je tu neumoljiva i praktički u Hrvatskoj svaki drugi čovjek umire od kardiovaskularnih bolesti, malignih, na to treba pridodati statistiku malignih bolesti, ali otprilike svaki drugi čovjek, bilo muškarac ili žena u prosjeku, umiru od kardiovaskularnih bolesti. Za one koje to ne znaju, možda da pojednostavimo da pričamo danas, moždani udar, infarkt. To su najčešći uzroci smrti u svijetu, u razvijenom svijetu, pa evo, čak i Afrika se priključuje toj statistici, do jučer je tamo bila kolera ili kuga ili dječje boginje ili nešto slično, ali sad je u zarazne bolesti. U svakom slučaju, to je bolest modernog svijeta i povezana je sa povećanim životnim vijekom ljudi, što kod su stari, to su skloni upravo tim bolestima. Tako da možemo reći da u Hrvatskoj praktički svaki drugi čovjek umire od infarkta moždanog udara, a to isto vrijedi za Europu i svijet. Dakle, razvijeni, čak i Afrika se tome približuje. Evo, dakle, i Afrika ide stopama razvijenijih zemalja, odnosno kao kontinent. Zapravo, gdje je najveći problem? Ta pojavnost je vezana uz današnji način života, loše životne navike, pušenje, alkohol, nedovoljno kretanja. Je li to baš tako? Da, s jedne strane, 1900. godine je očekivana životni vijek bio oko 45 godina. Niti 100 godina nakon toga, ljudski vijek je udvostručio. To možemo najviše zahvaliti medicini, prehrani, higijeni, navikama, boljim uvjetima života u čitavom svijetu. I to je stvarno za pohvalu. Oni ljudi koji žive duže, oni se skloni upravo ovim bolestima o kojima ćemo danas pričati, za koje svi znaju, kojih se svi boje. I zapravo bi trebalo reći na neki način da se trebamo boriti koliko možemo da spriječimo u ranijoj dobi pojavu infarkta moždanog udara ili maligne bolesti, to je karcinoma. A to je zapravo ta prevencija? Upravo, to je prevencija koju inače niko ne cijeni. Znate, ja kao liječnik sa gotovo 30 godina iskustva mogu reći, kao i svim drugim sferama života, ono što je unaprijed, to niko ne cijeni. Kad čovjeka boli, popio bi otrova. I dolaze k meni svakodnevno pacijenti koji, kad ih boli, su potpuno nekritični. Ako im ja kažem, ali to vam može uništiti ili oštetiti drugi neki organ, ne zanima ih, samo mi skini bol. Skini mi bol, doktore, molim te, nemoj mi se mudrovati o tome što će biti poslije. A prevencija, ona ne boli, znate, to trebate nešto unaprijed napraviti. Rijetki, moje iskustvo je da su mali broj ljudi zapravo spremno poduzeti promjenu u svom životu da bi živjeli duže i kvalitetnije. Međutim, možda treba staviti u kontekst današnje dobe od 21. stoljeća u kojem se već se pouzdano zna da će 2050. godine očekivani ljudski vijek biti 120 godina. To nije izmišljotina, to su znanstvenici utvrdili. Naime, medicina koja svaki dan dolazi sa novim lijekovima, novim metodama dijagnosticiranja i najteže bolesti danas liječi. Ja u svojoj kratkoj relativnoj praksi pamtim kad sam počeo raditi da su neke maligne bolesti, pogotovo bile potpuno neizlječive. Danas se rijetko viđa maligne bolesti praktički da se umire od toga. Nažalost, ima još uvijek toga i događa se da u kratkom periodu neko umre, ali razne upravo dostignuća medicine su produljile ljudski vijek, smanjile ljudsku patnju. Znači, kad se usporedimo negdje prije 20-30 godina, ipak se vidi tu određen napredak? Ma 100% je tako, evo kažem, ja mogu sam svjedočiti, ali to je govore brojke. A još nešto, u zadnjih 30 godina informatizacija i dostupnost svih podataka, analiza svih tih mogućih podataka miliona pacijenata na desetljećima života je utvrdila neke stvari, donijela neke nove saznanja o nekim bolestima. Pa možda jedna od bar i meni je bila kad sam to pripučio, najinteresantnijih je to da je debljina
za koje se znalo i prije, na primjer, mnogi znaju da je debljina povezana sa infarktom i moždanom udarom, sa bolestima, reumatskim bolestima, kralježnice, koljena i tako dalje. Sa dijabetesom svakako to je bila najsigurnija veza koja je već odavno dokazana, ali tek je relativno nedavno dokazano da je zapravo povećana tjelesna težina, pretilost, debljina, direktno povezana jednako kao i ispušenje sa nastankom malignih bolesti. Tako da možemo reći, danas se zna pouzdano, dakle, da je od svih malignih bolesti pušenje uzrok 20% svih malignih bolesti, a još 20% je povećana tjelesna težina. Eto, na neki način ovo je možda i demistifikacija nekog uvriježenog mišljenja o pušenju kao glavnom uzroku. Je? On je i dalje vodeći uzrok, ali zajedno s debljinom i debljina ga lagano sustiže. Možda s pravim brojkama, s pravom analizom za koje treba proći vrijeme, za koju godinu ćemo možda znati da će debljina imati i više, biti češći uzrok malignih bolesti. Ma naravno, debljina je relativno novi pojam, pušenje je od kad su ga iz Amerike donijeli naši Evropljani, pa smo ga usvojili, široko rasprostranili po svijetu. Trend smanjivanja pušača u čitavom razvijenom svijetu je velik. U Hrvatskoj, nažalost, još nije dovoljno veliko koliko bismo htjeli, ali o pušenju se više manje sve zna, ali ja mogu bi samo usput reći za pušenje ono što možda se ne zna, ali što je, znači, na velikom broju podataka statistika je pokazala tko puši 13 godina kraće živi. Znači, 13 godina života svaki pušač mora znati, dobio rak, dobio moždani udar ili infarkt, jer pušenje je naravno rizični faktor i za to čemu ćemo poslije govoriti, će 13 godina u prosjeku kraće živjeti. Od svih bolesti, rak pluća je naravno najpoznatiji jer od svih malignih bolesti kod pušača, ali možda je manje poznato da pušenje je jednako tako neodgovornije za maligne bolesti, to je rak i usne šupljine, i sinusa, i jednjaka, i gušterače, i želuca, i maternice, i debelog crijeva, mjehura, čak i za leukemiju. Možda jedino direktno nije nađeno sa dojkom ta direktna veza između pušenja, ali nažalost debljina je povezana i sa karcinomom dojke, pogotovo u postmenopauzi. Jednako tako, prekomjerna tjelesna težina je direktno povezana, znači direktna veza je nađena sa malignim bolestima jednjaka, crijeva, bubrega, maternice, jajnika, žučnog mjehura, gušterače, ali isto tako što sam rekao prije, i dojka, koja je vrlo česta i najčešći maligna bolest kod žena. Dakle, prekomjerna težina, možemo slobodno ustvrditi, je najveći problem. Sad zamislite, ako pušite i ako ste i još debeli, da, tad imate šansu, otprilike 50% će sigurno dobiti jednu od ovih malignih bolesti. Sve ove koje sam nabrojio, nažalost, mnogi u svojoj obitelji, u bližem krugu ljudi su sigurno imali prilike svjedočiti o kakvom se smrti, kakvom se umiranju radi od tih teških bolesti. Pa možda bi im to bio dovoljan motiv, možda iz ove emisije, ako bar nekoliko ljudi koji, nadam se, ovo gledaju i slušaju, ako se motiviraju nakon ovih riječi ružnih, koje ružno zvuče, možda će prestati pušiti ili će početi paziti na tjelesnu težinu, jer to je sigurno dokazano. Znači, svako ko puši i koji ima veću tjelesnu težinu, od dvoje ljudi jedan će sigurno dobiti prije vremena bilo kakav oblik maligne bolesti. Ali dobro, onda ćemo na ovaj način i potaknuti i na tjelesnu aktivnost, da, veću. E sad, to je sad, imamo dalje, ima još nekoliko čimbenika koji su direktno povezani sa nastankom malignih bolesti. Rekli smo dva najčešća, to je pušenje i debljina. Međutim, alkohol je broj 3. Znači, čak i male doze alkohola uzrokuju karcinom, to je maligne bolesti crijeva konkretno, koji je jedan od najbrže rastućih karcinoma u modernom svijetu. A dobro, što bi rekli onda za čašicu vina crnog i za ručka? S druge strane, dokazano isto je nešto što je ovako nama, liječnicima, nije baš zgodno. Dobro, ne želim zapravo proturječiti. Dakle, zna se i studije su pokazale da mala količina alkohola, osobito crnog vina, smanjuje rizik nastanka infarkta moždanog udara. Da sad govorimo o drugoj bolesti, ne o malignoj. Znači, alkohol je povezan male količine sa smanjenim rizikom nastanka infarkta moždanog udara, ali to je nama nezgodno ako mi kažemo pacijentu koji je do sad pio, ne znam, 2-3 litre vina na dan, ako mu kažemo da mu je zdravo jedna čaša na dan, onda on kaže, evo, doktor mi je rekao jedna čaša je dobro, i onda je stanu liva i puni. Kad je popio, je jedna napuni, čaša, pa bude puno. Tako da mi je teško to govoriti, ali doista je tako. Međutim, kad je u pitanju maligne bolesti, čak i male doze alkohola su direktno dokazano povezane sa karcinomom jednjaka, crijeva,
i čak i dojke. To znači, ajmo reći, treći sad čimbenik. Odnosno, govorimo o žestokom alkoholu ili... Svejedno je koji je alkohol. Radi se o dozi da je jedne čaše vina na dan ili dvije čaše maksimalno vina na dan sa oko 10% alkohola zapravo. To bi bila adekvatna doza 0,3 žestokog alkohola. Da bi bila neka doza do koje se može smatrati da nisu štetne za infarkt i moždani udar, iznad toga jesu i za to. Ali kod malignih bolesti, dakle moram ponoviti, dakle čak i male doze su povezane sa nastankom malignih bolesti. To je broj 3. Broj 4, spomenuli ste nedovoljna tjelesna aktivnost. Da, ali samo da se na trenutak vratimo na ovaj alkohol. Je li svaki alkohol opasan? Pa to je apsolutna istina. Znači i žestok, i vino, i crno, i bijelo. Neke studije su, dakle... Pivo? Pa je pivo isto, ali to su, znate, mitovi. Naravno, industrija koja proizvodi, firma koja proizvodi pivo ili ga reklamira će naći najmanji podatak, nekakav eventualni koji ne piše u medicinskim knjigama, da je pivo, ne znam, smanjilo, ko pije pivo ima manju šansu dobiti nekakvu bolest, ali je ovo što je dokazano, dakle što stoji u dokazanoj medicini je upravo ovo što sam rekao, znači alkohol i najmanje doze jesu povezane sa nastankom malignih bolesti crijeva, dojke i jednjaka i ždrijela. A te male doze su, ponavljam, dakle, možda smanjuju rizik nastanka infarkta. Znači, alkohol u svakom slučaju nije koristan, treba ga stvarno minimalnim količinama konzumirati, za razliku od pušenja koje nije dobar ni u nikakvim količinama. To je mala utjeha za one koje popiju možda čašu vina na dan, to je ili jednu pivu ili dvije na dan, to je recimo da nisu one kritične zone zbog toga. Četvrta stvar je nedovoljna tjelesna aktivnost. To je, znači, novi moderni način sjedalačkog života, osobito kod djece kojima je, nekad su djeca bile na vani, igrali se u dvorištu, evo, kao mi, to je bio cjelodnevni boravak. Tako. Danas su generacije potpuno drugčije, zaokupljene mobitelima, zaokupljene računalima. I to je sad začarani krug, imate, dakle, nedovoljnu tjelesnu aktivnost koja je samo po sebi rizik za nastanak malignih bolesti. Isto tako crijeva i dojke i gušterače i jetre i mnogih drugih. Isto nedovoljna tjelesna aktivnost uz jednaki unos hrane koja je sve okusnija i sve slađa i sve kaloričnija dovodi do povećane debljine, ali povećane tjelesne težine. Pa onda imate dva faktora koja uzrokuju ta povećana tjelesna težina. Sigurno ovo je put između ostalog i u dijabetes. A dijabetes sam za sebe je najveći rizik za nastanak kardiovaskularne bolesti. Ćemo poslije. Ali. Uh-huh. Dakle, to je bio četvrti neki čimbenik malignih bolesti, dokazani čimbenik nastanka malignih bolesti. Peti je preveliko izlaganje suncu. Po tome se isto nedavno, sam čitao, nekakva kampanja bila po novinama i tako, mislim da nije bila do kraja baš točna, jer se pretjeruje sa time, jer po toj logici, ne znam, ljudi oko ekvatora bi svi već odavno umrli. Ali, dakle, nije baš to tako. Istina je da izlaganje suncu, ali kumulativno, znači ono koje se zbraja, ako je neki čovjek jako puno bio na suncu, ne od jedan put, danas je, pa mjesec dana nije, ne znam, tri dana je, pa šest mjeseci nije. Znači, ako je izlaganje suncu tijekom, pogotovo puberteta i djetinjstva, kad su ta izlaganja najveća, ako ih se previše izlaga u suncu, tad je on u većem riziku da dobije malignu bolest kože, to je melanom. To je ono poznata izreka, koža pamti sve, jel? Koža pamti sve i tako je. I mnogi ljudi imaju madeže i u zadnje vrijeme postala moda da se svaki madež gleda i tretira i analizira. I svaki madež teoretski može postati maligna bolest, ali to je srećom toliko rijetko da je, po meni se čak i pretjeruje s time, dovoljno zaštiti se, ne izlaziti od 11 do 3 sata na sunce, ljeti pogotovo djecu ne izlagati suncu, mazati ih kremama s visokim faktorom zaštite, šešire nositi, odjeću gdje se može, i onda smo učinili maksimalno što se može što se tiče melanoma. To je taj najopasniji maligni rak kože. Moram napomenuti da je ono puno, puno rjeđi od bazocelularnog karcinoma kože, takozvanoga, koji je vrlo, vrlo čest, pogotovo kod starih ljudi, ali koji je potpuno bezopasan, osim estetski, koji raste na kožu, ali ne probija barijeru prema krvi i ne metastazira, ne radi udaljene metastaze. To je pet čimbenika, i šesti je dijeta, način prehrane. Tu su također postoje dokazi o dobrim i lošim učincima vezanim uz prehranu, pa bih sad napomenuo da je meso, pogotovo crveno meso, ono je direktno povezano sa karcinomom debelog crijeva. Povremeno se o tome govori i u medijima, ali različite, ponekad i pogrešne interpretacije sam znao pročitati, ali velike studije su to pokazale, upravo to da je jedan
obrok na dan crvenog mesa više povećava skoro više od 10% riziko nastanka karcinoma debelog crijeva. Znači, bilo bi dobro jedan dan u tjednu najmanje, ako ne više, ne jesti ga uopće. To je što se tiče maligne bolesti, to je karcinoma crijeva koji je rastući karcinom i on se opopoveći na drugo mjesto kod muškaraca, pluća, prostata i crijeva su, dakle, ovoga tu na prva tri mjesta, ali kod žene isto tako je, on je na trećem mjestu i nažalost on je dosta agresivan i uzima sve više života i zapravo bi trebalo itekako paziti. Osobito ljudi koji imaju obitelji karcinom debelog crijeva bi morali paziti. Posebno opasno procesirano meso, to su salami, kod nas pršut vrlo često, znači ono je još opasnije od svježeg crvenog mesa u tom smislu. Zatim masti su, neovisno da li su zasićene ili nezasićene, također opasne. Dokazano je povećana konzumacija masti sa nastankom malignih bolesti. Ovdje je interesantno reći da vitamin A u velike doze su također povezane sa nastankom rizika pluća. Neki ljudi imaju potrebu, opet gdje su negdje pročitali na internetu krivo, da uzimaju multivitamine potpuno nepotrebno, često uzimaju doze velike vitamina A. Velike doze vitamina A mogu povećati rizik nastanka karcinoma pluća. Šećer, inzulin, prije sam govorio o dijabetesu, znači veća konzumacija šećera također povećava, dokazano da povećava rizik nastanka malignih bolesti, a pacijenti s dijabetesom imaju dva put veću šansu da, ili čak i više, da obole od raka jetre, gušterače ili maternice. Nešto je manji taj rizik, ali ipak veći nego od drugih ljudi za nastanak raka dojke, debelog crijeva i mjehura. A s druge strane, evo, dijabetičari imaju utjehu da je kod njih, kod muškaraca, smanjena šansa dobivanja karcinoma prostate. Ne znam se zašto, kao i ove ostale stvari. Znači, moram samo još možda napomenuti, možda nije loše reći ovdje. Dakle, pušenje se zna da uzrokuje rak već pun dugi niz godina, ali nikad nije niko rađen klinički pokus da se uzelo 20 ili 2000 zdrave pubertetlija i recimo 1000 da puši, a 1000 da ne puši kroz 20 godina, pa se promatralo u tom kontroliranom pokusu da, kako doista djeluje pušenje. Znači, svi ovi podaci su nastali sa statistikom, znači gledanjem unazad, nekad se o tome nagađalo i gledali se na malim brojkama. Ljudi su promatrali, liječnici su to mogli primijetiti, liječeći ljude kroz dugi niz godina. Danas je to više nego jasno, zato što su podaci dostupni i oni su informatički lako se daju obraditi. Na milionima pacijenata, na desetljećima života, promatruje se skupine, vrlo lako se može ustanoviti onaj koji jede 100 grama više na dan masnoća u odnosu na ovu drugu skupinu, da ima 10% veću šansu dobiti nekakvu bolest, u ovom slučaju malignu. Dakle, danas je to relativno lako dokazati i to spada u tu dokazanu medicinu koja je nastala komparacijom i proučavanjem velikih baza podataka u velikom vremenu, ne u jednom danu. Često, znači, ljudi kojima to odgovara, nadriliječnici, pa neke farmaceutske industrije, ne mogu reći sve, koriste lažne podatke ili podatke od, recimo, proučavanja na 15 pacijenata u roku 2 godine i onda iz toga izvlače neke zaključke. Jedan od najgorih primjera u povijesti medicine je da je na 12 djece gospodin Wakefield, mogu reći moj bivši kolega, napravio jedno istraživanje u kojima je on sugerirao da bi moglo biti povezano cijepljenje vezano za autizam. To je bilo 90. godina i nakon toga su mediji to napuhali, tu cijelu situaciju. Poslije je povučena u Jami gdje je objavljen taj članak, povučen je cijeli članak i autor je tužen i osuđen i tako dalje. Međutim, kažu šteta je napravljena. Šteta je napravljena, nažalost, nedavno je bio u Splitu sa istomišljenicima i dalje je programirao protiv cijepljenja i tako dalje. Dakle, vratimo se cijepljenje možda na jednom drugom zgodnom tema. Tako je, možemo obraditi jednu posebnu emisiju u tom. Evo, ja bih sad dakle rekao, ovo je bila sad pogrešna dijeta koju sam rekao, čak i povećana konzumacija željeza može povećati rizik od malignih bolesti. Znači, nije dobro konzumirati previše željeza. Kao što se nekad misli, trpaju željezo, pa će organizam izlučiti višak. Neki put može, neki put ne, zavisi što. Dakle, treba izbjegavati prvenstveno crveno meso, što je dokazano povezano sa karcinomom debelog crijeva. Ali ono što je dobro u smislu prehrane i što smanjuje rizik karcinoma, to jest maligne bolesti, evo ba, samo kratko bi se nabrojio, biljna vlakna su dokazana
pozitivno djeluju na smanjivanje rizika nastanka malignih bolesti, ali također i voće i povrće. Rađene su studije gdje one osobe i one kulture, postoje i narodi čitavi, ali koje jedu puno više voća i povrća, kod njih je između ostalog utvrđeno da u odnosu na one koje jedu puno manje, da imaju manje pojava maligne bolesti. Pomidor naš, rajčica, je vjerojatno smanjuje rizik od raka prostate, a gušterač želuca i jajnika. Ko bi to rekao? Iz ovoga bi slijedilo zaključak između ostalog. Evo, ja ću poslije malo ponoviti, ali svakako nama je to omiljeno povrće ovdje u Dalmaciji, u Zadru, da bi bilo dobro svakome jesti što više pomidora ili u bilo kojem obliku, je zbog toga što je dokazano, ne znam se uopće kako, sve, ne, ali je nađena ta korelacija. Ali pod uvjetom da su domaći, da nisu iz... A to je sad priča za sebe, znate, neki put nepoznatih. Domaći, to je istina, da, to je istina, međutim imate vi domaćih koji su, ne mora biti ba, isključivo zdravi i može biti po firmom domaći koje što se uvozite, ali ajmo sad to je tema opet za sebe. Tako je, da. GMO, pesticidi, domaće, nedomaće i tako dalje. Ima i tu puno mitova i lažnih informacija, ali ovdje, znači nešto u pomidoru, ali medicina ne zna što je, tisuće spojeva u pomidoru, nešto dobro djeluje da spriječava ove karcinome. Mliječni proizvodi, kao i vitamin D, također štite od raka, pogotovo kalci. Zna se da kalci djeluje na način da štiti od svih vrsta malignih bolesti, velikog broja malignih bolesti. Međutim, kod muškaraca mora biti oprazni, ako ih jedu više od 1200 mg na dan, povećava rizik od nastanka prostate. Muškarci su tu malo zakinuti, moraju paziti, za razliku od žena. Kod žena taj limit nije, znači nije povećan unos kalcija, nije povezan sa nekim rizikom od neke maligne bolesti. A kod muškaraca je dobro, naravno, kalcij, ali ne pretjeriva da ne bi povećali rizik karcinoma prostate. Folati, vitamin B9 je interesantan, isto jedan vitamin koji može smanjiti rizik nastanka raka dojke, debelog crijeva. Naročito kod onih koji imaju redovno konzumiranje alkohola, bi mi se preporučilo da uzimaju folate, folacini, inače tableta koja se može nabaviti u apoteci, a njega ima u voću i povrću dovoljnim količinama. Tako da i ti folati su povezani sa smanjenim rizikom nastanka raka pluća, ali kod pušača. I evo, za kraj još možda da kažem par lijekova, par vitamina, još nekakvih substanci za koje dokazano. Polako nam se bliži i kraj emisije. Pa evo, samo ću do spomenuti, dakle, aspirin oko 75 mg na dan, minimum do 100, ili Voltaren, ili Brufen, i takve vrste lijekova koje, nažalost, puno ljudi uzimaju i konzumiraju vrlo redovito, štite na neki način od polipa i raka debelog crijeva, a dugotrajno u malim dozama možda štiti od raka pluća, isto tako. Metformin, to je lijek, najčešći prvi lijek, prva linija lijeka za dijabetes. Ona na nekakav način smanjuje rizik za rak gušterače, osobito kod žena, također jetre, debelog crijeva i prostate. Znači taj metformin, ljudi koji uzimaju aspirin, koji imaju dijabetes i uzimaju najčešće taj metformin, on ih nekako štiti, to se našlo dokazalo. I također još postoje taj finesteril, lijekovi za prostatu koji se uzimaju, on tako isto nekako smanjuje, a lijekovi za masnoću, evo za kraj, lijekovi za masnoću, statini, čuveni lijekovi o kojima se isto puno bilo u medijima, lažnih informacija da štete organizmu. Ja imam svakodnevnu borbu s pacijentima kad im moram dokazati da moraju piti taj lijek. Taj lijek je možda spasio najviše života i sad je njegova cijena mjesečna razini možda 15 kuna više. Ne mogu govoriti da je skupa, farmaceuti ga guraju, čak ga više ne guraju, nije interesantan. Ne dolaze nama liječnicima forsirati nas. Ali i on štiti na neki način od karcinoma prostate i drugih karcinoma, a ne zna se kako. Ostala nam je nažalost još jedna minuta. Zapravo poruka na kraju, koja bi bila? Pa poruka bi bila da koliko možemo ne nasjedamo lažnim informacijama koje nas bombardiraju s interneta, nije to lako, znate. Kako će to znati? Pa to bi trebali liječnici. Ako ulazimo u avion sa vjerom da je pilot, zna svoj posao, tako bi pacijent kao da odabere svog liječnika. Na neki način stavlja se u njegove ruke, on može znati puno, ne mora znati ništa, kao i svi ljudi na svijetu, a bilo bi dobro da se liječnikom pričaju i sve svoje dileme, nedoumice s njim rasprave. I liječnici moraju biti dovoljno korektni kad ne znaju da im mogu reći dođi sutra, proučit ću malo, jer taj jezik koji je medicinski ipak je puno jasniji liječnicima i oni mogu to doći i oni su bombardirani, to su silne informacije. Ja se nadam da će ova emisija bar malo to rasvijetliti. Evo, nadam se ja, meni je žao što nismo još uspjeli na kraju iskoristiti ovaj grafički prikaz, jedan zanimljiv koji ste nam ovdje donijeli, ali recimo da ćemo to možda i ostaviti za jednu drugu emisiju.
Hvala lijepa. Evo, hvala doktore na gostovanju. Hvala lijepa. Cijenjeni gledatelji, bila je to emisija u kojoj smo govorili o prevenciji malignih i kardiovaskularnih bolesti, a naš gost je bio doktor Dražen Grgurović, liječnik obiteljske medicine. Lijep pozdrav i do iduće emisije. Do gledanja.